Dobar dan svima, ja sam Srđan Puha, na nas u novoj epizodi podcasta Sloboda narodu. Danas ćemo razgovarati sa Harijom Čobo koja nam dolazi i kaknja i govorit ćemo o tome šta se dešava u kaknju. Gospodje ili gospođice Čobo? A sve jedno kažu da su sad sve gospodje. Šta se dešava? Šta se dešava u Mehoriću? Lom. Šta to znači? Strašno. To je, Mehorić lokalitet na putu od Kraljeve Sutjeske prema Ponirima. To opština Kakanj, da razjasnim. Opština Kakanj, da. Dobro. Opština Kakanj. Odvaja se put preko rijeke Borive, pitke rijeke, pitka voda. Znači imate rijeku pitke vode. Dobro. Idete bilo gdje. I onda idete u drugu rijeku pitke vode koja se zove Trstionca. Dobro. I sad na tom ušću borive u Trstioncu je Mehorić. Dobro. Okružen šumom, bile tako neke zarasle staze, moglo je jedno vozilo proći, to mm -hmm. je tako uzak put, divljina okolo, imate livadu, ljudi tako dovedu pčele tu, ispašu, dolaze izletnici. Romantika. Prelijepo nešto. Znači, žubar vode, šum vjetra i ptice koje su tu najglasniji koje ste ikad čuli. I? I dolazim ja jedan dan i nema horća. Nema. Šta to znači? Nema, imaju mašine, imaju bager, imaju kamioni, damperi, ima betonara, ima, nema, šta nema, ali nema Mehorića. Otkud kamioni, damperi i betonara? Došli. Došli, tako, došli. I krenuli da šta? I oni tu sebi razgrču puteve, nekakvu jalovinu dovlače sipaju u rijeku, nešto nasipaju, nešto proširuju, nešto betoniraju, nešto prljaju. I? srce boli. Ja produžim dalje, ne, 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 mogu to da gledam, idem ja dalje i vozim, i vozim, sve do prašume. Kako je prašume? A prašuma trstionca. Proglašena prašumom, da. prava prašuma. Prašuma trstionca, ako ukusate prašuma trstionca, imate 30 hektara prašumi. Država rekla da je prašuma. Rekli da je prašuma. Sad nije zvančno, ali je baš onako zaštićeno područje u kojem se ne sjeće već, ne znam, prak 50 i više godina, koji se ne dira, koji se istražuje, koji je dokazano da ima bogatu floru i faunu, da ima puno endemskih vrsta, rijetkih insekata, životinja i tako. Stanište baš onako, diverzitet jedan. Ja gledam tragovi točku vatiške mašine otišli. U prašu. U prašu. Gore, u prašu mi izvire trsti I U prašu mi mašina vadila šljunak. I? Meni je to srce slomilo cijelim tokom te trstionce <kuh> nagrnuta je jalovna da vi to korto te rijeke ne možete prepoznati. A odakle jalovina dolazi? <kuh> pa dolazi jalovna na kamionima i sad u tom trenutku ja ne znam odakle. Dobro. Ja znam da je višak tu, odatle nije. Dobro. I nešto niže odvaja se put za vrući potok. Ja vidim da je vrući potok isto tako devastiran vrući potok je, može se slobno reći, jedna omanja rijeka, iako se zove potok. To je treća rijeka. To je treća rijeka, pitke, vode, bistre, čiste, kristalne, ali ide blato od Isto tako nagrnuta ta lovina i prekriveno e, korito koje je bilo baš ovako specifično. Znate, te neke glatke stine tom koritu i onda teče ta voda takva kristalna puna balončića onih raka i to nešto Dobro. prelijepo i gore vozi, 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 vozi sve devastirano ja više nisam mogla da vozim to razvaljen put totalno i vratim se sad na tom jednom potezu između vrućeg potoka i, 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 gore prašume, ja sam sjedla tu nekoliko sati i šutila. Ne, Sami? Sam ne, ne mogu ja uopšte da, da pojmim šta se desilo, gdje je moja šuma? Gdje je moja šuma, gdje je moja rijeka, kom je, kom je ukro mehorć? I? je kući. Odem kući tako sam lovala tri dana i onda kažem sača ja ovu nekog ovu radio ja ne znam šta ću, ja ne znam ni kako ću, ali ja ću mu se da to vart na kosti. Osveta stiže. I ako nema niko sa mnom, ja ću sama. Dobro. Ja ne znam stvarno kaf, i u tom trenutku zaista nisam znala kako ću, ali znam da je zločin tu napravljen na toj prirodi i i tako, eto malo sam istraživala, naišla na neke aktiviste koji nisu iz Kaknja, pa su me oni povezali dalje. I stupimo kontakt sa uh, sad, sad ko koordinatorima projekta u Centru civilnih inicijativa. Nađemo se, vidimo šta kako. Ja napravim tu neku početnu dokumentaciju, opis, slike od prije, sad. Napravimo projekat koji je USAID podržao. Odobrio, podržao i sad tu radimo na zaštiti. E, e, kako kakanj reaguje na to? To je njihova opština. Kako reaguju građani, kako reaguje vlast, kako Ma, reaguju vidjete. političke partije? Kakanj, e, kakanj je donedavno bio more šutnji. Dobro. Prvo što samo su pojedinci govorili o tome, međutim, ako bi se pitali šta se to u gore radi dok i nije bilo betonari, gradi se put. I to je meni odzvanjalo što će put u prašumu? Kome treba put u prašumu? Ne Dobro. treba nikom za zaš zašto put u prašumu, ali hajder, šta ja znam, opet nešto. Možda, turizam, ovo, ono, hajde to, eto, i složili bi se. Ali nisam ja imala vremena da idem gore. I kako je poneko tako nešto objavi, ali to je poradično, bude napadnut, bude učutkan i to. I onda neki komentari na stranci, ovaj, zvančnoj stranci, uopšte nikakaj. Ali ti komentari nestanu u roku odmah i ljude blokiraju mm -hmm. i sad me neki revolt ljudi blokiraju čekaj, koja je svrha nekog blokirati na stranci kad ne možeš ti toliko nablokirati koliko ja mogu profila napraviti yes. Šta vam je ljudi ali ljudi jednostavno padnu na to popuste i opet tako šutnja recimo imate uh, jednog vijećnika koji je uputio jesenas uh, vijećničko pitanje šta se radi u Mehorću kaže općina, mislim, predstavnici općine, opštine, nemaju oni pojma šta se dešava. Opština ne zna šta Ama se ne dešava. Ja znaju, ne šta znaju šta se dešava. To. Znate kako to izgleda? Sad u, u nekoj susjednoj prostoriji neko nešto prevrče i vi, evo, ovdje nemate imate pojma. Jasno, jasno, sta... jasno. Dobro. Znači šta smo uradili? Odimo, vidimo, pobjedimo, jel' tako? Ne, ne, ne znaju oni šta se dešava. Dobro. Da, a koordinatori Centra civilnih inicijativa, hajmo sad, ajmo mi njih pitati što se to radi. Mm -hmm. Onda se oni kao oglaseni nadležnima. Da kažu što se dešava na njihovoj opštini. Da, uopšte. pošto je to rijeka Trstijunca, ne znam, rijeka druge kategorije, pa je to nadležan kanton, pa se šume, pa ovo, pa ono. Pa dobro, evo pitaćemo i kanton. Pa i oni kao nešto kod. Muljan je, pa će oni nešto poduzeti. I svi su oni u suštini odgovorili onako u, u, u okvirima zakona, sve, sve to lijepo, bajno, krasno i ovaj i agencija za vodno područje Rike Save i oni su korektno odgovorili, mislim, ali uglavnom ovu, ova devastacija nema nikakve dozvole i to su nam oni rekli, niko nije tražio nikakvu saglasnost, nikome nije nikakva dozvola izdana. U stvari, neko nešto radi, bez neko nešto je radi, kopira. jest. Neko jednost... A uopšte nema pojma šta se dešava. nema pojma šta se tu dešava. Dobro, i? Vi to objavite I na onda portal. mi počnimo objavljivati to tako na našoj stranci, pa neka općina vidi šta se dešava. Mm -hmm. Stavimo slike, evo ima to, i to je nelegalno. Evo ima ovako, evo, Ne, ne, je nezakonito u Pa nezakonito. Dobro, Bez i... dozmo... teški kriminal, pazite. Sad vi dođete u jednu divlju prirodu i devastirate. Pa znate šta, da uzmete odozgo jednu granu, kad si iđete u kraljevu sutjesku, dočeka vas čika policajac i debelo kazni. Jer u nas policija radi. Za sitnu raju. Pa za sitnu raju. Evo, dobro i, dalje. I onda se raspline ta priča i mi dobijemo odjednu ogromnu podršku kakanjaca. Ogromno. To, to je nevjerovatno koliko je ta stranca brzo rasla. Koliko smo mi informacija dobijali od, od ljudi u iznutra. inbox. Da, iznutra. Čemu se radi? Imate uh, koncesijono područje koje je Vareš dao na Međi. Znači sad druga opština. Da. Vareš. Je dao koncesiju za teritoriju kompaniji opštine. Za teritoriju svoje opštine Dobro. na našoj Međi. I sad, slikovito da se izrazim. Znate kako to izgleda? Napravim ja štalu do ograde između naše dvije parcele, vi ste prvi komšija, i okrenem onu kidaoncu za đubre prema vama, Neću meni da prlja. Što da meni prlja kad mogu vama? U stvari ne samo okreni nego i on istovara džubre Bravo. u Bravo, pošto vašu, sam napravila to tako borište. da mogu istovarat, onda naravno istovara. I srđan šuti i kaže ne zna da, što se tu dešava. Nema, nema srđan pojma. E ta je tu situacija. To je to, to. I? I sad u stvari šta muti? Rijeku muti, vrući potok. Vrući potok koji dolazi u stvari iz... Iz, Vareša, iz Vareša, sa teritorije Vareša, odnosno svi ti vodotoci e, su na ovoj strani. Jasno. Nema na Vareš ništa s tog brda. Jasno, Imate znači... Bojića potok, ali mnogo, mnogo dalje i on se ulijeva u Borovički potok, pa se ulijeva u Bukovicu koju kakenci piju. Dobro. A sa ove strane Svi vodotoci su u stvari Na, na kakanjskoj sve te teritoriji kakanj. Svrh brda sve u kakanj Dobro i Vi skontate da je to dolazi I to dolazi od učerijek. Od, od potoka učerijek. Odnosno od jedne žile Dvije, tri koliko oni kopaju Oni ne daju gore pristup Dobro ja i razumijem To je rudnik Tu i ne treba svako da pristupi Izvinite, ko su oni? To je neka firma Eastern Mining, oni su kao sestrinska firma nekakvih, kako se zovu, Atlantic Metals. Mislim, Dobro, znači neka strana. Firma. Ma da, meni potpuno nevažno, ni ko je vlasnik, ni, ništa mi ne znači. Može tu doći kunto i panto. Jasno, ali, šta oni kopaju? Pošto je rudnik. Oni hoće, navodno, da kopaju Cinkolovoj bart Dobro. Ali tu toga ima u tragovima. A šta ima onda kopa Ima zlato, ima srebro, ima živa. Aha. I to je razvojna šansa za bareš. A, za bareš, ja. A jalovina ide A jalovina u kakanje. Kakanj. Put su napravili prema kaknju i jalovinu u kakanje. I opština nema pojma o tome. I ništa. nema pojma. Oni papire nemaju. Nemaju. I šta se onda dešava? Pa ništa, evo mi sad trenutno razmišljamo da stavimo rampu ako oni ne odustanu od tog puta. E, kakvu rampu? Mislim. Rampu ne damo proći. <laughs> da, to nam je jedna recimo solucija ako oni i dalje nastave tu jalovinu da vozuje, da to jednostavno taj prolaz blokiramo i ne damo proći. Ali ono što se u stvari razvilo je da, da su ljudi u tolikoj mjeri iskazali svoj revolt da su spremni bili gore otići i, i, i odnijeti na leđima te mašine. Sve to. Kakanci, kakanci. Kakanc. A šta isprečava u tome? Ja sam ispriječila. Znači, šta? Ja ne želim da moji sugrađani naprave uh, neki naprasni, neplanirani, neorganizovani protest koji bi polučio nekakvim, uh, u najmanju nek ruku prekršajnim, da a moguće i krivičnim. Yes, yes, yes. Jer o ovo odnijet na leđima je vrlo blago rečeno. Uh, bilo je ljudi koji bi rado pribavili neke eksplozive i sve to digli u zrak. Razumijete, to, to, to je drastično, Do, to, je to, je, to je strašno. Dakle, ja si joj jedan preti slonac u ljudima i nisu imali gdje šištat i ovo, kad, kad je stranca pokrenuta, to je njima odjednom se ventil pojavio. Nije to samo za Mehorić, nego je to za cijelokupnu neku situaciju sad su oni kivni sve im se i što je razorena rijeka Ribnica i što sve što se razara sad su oni na sve kivni i ja ih razumijem kivna sam i ja ali međutim ne možete svoj život uništiti zato što neko nešto nezakonito ga pravnim putem spriječiti i onda ja organizujem online protest šta to znači? Pa ja nikad u životu nisam čula za online protest, ali pošto sam radila online nastavu, pa kad uključite telefon, onako kad spojite ujutro na internet, pa kad vam dođe jedno ovako hiljadu poruka na Viber, dođe vam masu mailova, dolaze notifikacije i onda su telefon zaglavi i ne možete ništa. Ne možete ni mail, ne možete ni u kompjuter, ne može samo imate onaj plavi kružići, tamo, tamo mota, tamo mota, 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 ne ništa sve je blokirano. Ja se ti vam je napraviti online protest. Dobro i I uh, podijelim uh, viber broj općinske inspekcije. Pošto govorite vi da ne znate, a sad ćemo mi vam reći. Šta se dešava? Jes da imaju takvi nezakoniti nelegalni radovi bez odobrenja ja reagujte, ja pozovem ljude da on to uradi, on to onda podijeli u grupe, pa se angažuje jaspora kaknja, pa se angažuje ova stranca, pa se angažuju ljudi koji, koji se ne smiju ni javiti ne smiju ništa ni lajkat na Facebooku, ali oni se angažuju i, mm -hmm. i, svi šalju tako te poruke i to ide na hiljade. I nedalja, to je nedalja. To Dobro. Mi smo odredili 24 sata protesta, dakle nedelja na ponedeljak. Da ne trpi ni posao? Jes. Dobro. I kad, kad, ovaj, kad učinu da imaju što raditi. Uh -huh. I onda nakon nekih ovako dva sata vidim da je super dobar odziv, a da mi imamo i ovaj neki zvančni pisani trag, Dorimo i na mail. Stavim e i mail. I taj tekst. Ovo je kako se prijave. zove? Da, od općini. Od opštini. Od opštini. Aha, od od dobro. Opštine, pa onda oni to e, raspoređuju za koga i šta. Jasno. I lako rasporediti ako vam dođe šest hiljada mailova. Šta ćete? ćete? Dobro, morate. znači morate za zaprimiti. I, i opštine? Morate sve zaprimiti, morate to. Jasno. To su prijave. Ali kad ne znaju, morate ih obavijestiti. Pa moramo. Pa moramo. Ja. Moramo da, da otvore više mailova, da to dobro pročitaju, da to dobro vide, mm -hmm. da znaju šta se dešava. I završimo mi s protestom, napravimo još dvije objave. čujem jedan insider mi govori, ode betonar. Povlači se. Ode. Kad se to dešava? Ja više ne znam, niko je dan. Ja nemam pojma niko je dan danas meni su od maja svi dan isti mm -hmm, dobro ja ne spavam nit, ja non stop samo na tome se radi ne samo ja Naravno. nego cijela grupa nas nas, nas je tu već nekih desetak onako što smo potpuno angažovani 24-7 radimo na tome betonara ide? E, betonara ode i mi sutradan e, idemo raditi snimanje Stvarno se demontira sve. I sve je to premješteno gore na Varašku opštinu. Na, na taj lokalitet Rupce. A dolazi li i dalje jalovine ili ne dolazi? Pa sad za sad nema, ali mi obilazimo teren. Mi nadgledamo. Mi znamo gdje bi oni otprilike htjeli to da odlažu. Aha. To je jedan lokalitet sela Slagošić. Opština? Kakanje. Opet u Kakanje? Opet u Kakanje. Jeste ja opštini da znaju? Pa dok vidimo jasne naznake da možemo poslati ukaze. Aha. A znaju oni već u katastru koji im je kupio tu zemljište od protiranih Hrvata. Aha, aha, aha. Oni to jako dobro znaju. To je jedna uh, prirodna uvala koja se vrlo lijepo može zaravnat jalovinom. <kuh> A šta čini tu jalovinu? Um, Sim, prosto, je li ona samo, ajde kažem, gomila zemlje ili ne, je to of, nešto da je? To što zemlja pa to, ne to ne bi ili... bila jelovna, to je glina, Dobro. to je uh, kamen iskopan, na tome trava ne raste iz toga ništa ne raste. Imate... To vam je poput površinskog kopa. Zašto su površinski kopovi uh, jako dugo goli, bez rastinja, čak i kad su napušteni? Zato što je to neplodno zemljište. Vi ništa ne možete na tome ni uzgojiti, ni, ni, uzgojit, ni posali Da li imate ni... komunikaciju sa tim francima koji prave taj rudnik? A, mi kad smo išli na snimanje nas je dočekao jedan njihov predstavnik a, i, i ovaj vlasnik betonari izvođač Radova. A, oni su za divno čudo izgubili dana stražeći što je, mislim, pazite da jedan čovjek koji vedri i oblači po kaknju mogu ni vas da nađe da on našu nas Aha. on je našu odmah sve onama. nama znači sve sve brojeve telefona koje imamo, gdje ko radi, šta ko radi, šta ko ima, šta ko nema, šta, šta mu treba. Sve je sve on informisan. Znači lokalni, ajde kažem, tajkun i on stoji za tebe tonere. Da, da, to je on je izvođač radu. Mm -hmm. Mm -hmm. U suštini mi njega i ne krivimo. Koliko on god on, on da je radi taj... za pare. Yes, on je biznismen čovjek. On je vidio svoju priliku da obslužuje rudnik betonom. I mislim da njega niko i ne treba da krivi u tome. Zašto? Ono što nama smeta je što je on prirodu uništio. I uglavnom, uh, on je nas pronašao gore u šumi i mi smo sastali i kafu pjeli. Čezva ja, i tako, na vatru normalno. Šta je to on amo obećava da će on to popraviti. Evo vidjećemo. ćemo. Put. E, I put. I rijeku. I, plato Mehorića. I sve što je pokvario. napravit će još starije i ljepši. Jest. Dobro, dobro. Ako treba, on nama može i piramidu izgraditi. Pa dobro, nemojte sad da pravite pa ja konkurenciju ja znam da može. U visokom. može ali... Čovjek je kakav Bob graditelj. Šta a, on može napraviti? A šta se dešava s opštinom? Šuti. I dalje. Znaju ili ne znaju? Znaju jako. Dobro, ali šuti. E, negdje sam vidio fotografiju, da li su to bili viječnici koji yes. su posjetili yes. onaj... Yes, kako se bili, zove? Su, bili su u Rudniku. Rudnik. U stvari, taj Rudnik, u, u suštini, evo i nama je taj njihov predstavnik kazao da, da ne kriju oni ništa. Oni rado prime grupe i predstavi im svoj projekat. I oni ništa ne kriju. Ali nam kažu da će kopati cink, olovo i bart. A mi znamo da je tu nekad davno bio austrugarski da, čitava priča oko Vareša i u stvari oko zlata. To, to svi mediji prenose pa tu priču. Pa to više i ptice na grani znaju i mi znamo da tu ima zlato. Pa mi decenijama znamo da tu ima zlato. Ono toliko vrijedno da devastirate pitku vodu, svu tu šumu, sve te životinje odvjer. Ali nevažno. U, u suštini nevažno. Koji je na u kaknju? I imaju neki ljudi, neki vječnici, neki koje? SDA, HDZ, pa Ima ih zadrobljeno. Mislim da je većina SDA. Dobro. Ali njima nije vjerovat, znate. Oni su danas SDA, sutra mogu biti SDS. nema veze ako... se jasno. ponudi više? Jasno. Od prilike tako. A Vareš isto čuti. Pa zašto ne bi? Pa vidite, Vareš je e, nakon rata jedna e, propala opština bukvalno. Znači, toliko su zapostavljeni da to nije normalno. I ovo je njima prilika u stvari. Ovo je njima jedna divna prilika da zaposle ljude, da, da, da taj... Da, ta opština, da, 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 oživi jednostavno, da, ne, da nešto da, napravi. I da jalovinu odlože u I da jalovinu u odlože u kakanj. E sad dolazimo do toga, znači, vi ste, ajde da kažem, Pobijedili u jednoj bici. Da nema betonare. Ja, nema betonare. Evo, betonara je odšlo. to, Kako da nazvem, izletište, vratiti, mnogo ljepše i mnogo prirodnije nego što je bilo. Ja. Ob, obećao je čovjek. Evo, obećao je. Obećanje ludom radovanje, ali evo, ja, ovaj, ja želim da mu vjerujem. Dobro. Da će on to... Šta je sljedeći? Sljedeći korak. Mi hoćemo da zaštitimo to područje. Šta to znači? E, to znači e, da se i prašuma, i tok borive, i tok trstionice, i gornje bukovice stavi pod posebnu zaštu najvišeg stepena. Da se tu više ne smije ništa ni ni kopati, ni sjeći, ni zagađivati. A ko to odlučuje? E, to će nam vlasti odlučiti. Koji je vlasti? Na kom nivou? E, vidite, imamo e, strategiju razvoja općine i kakanj od 2020 ako se ne varam, uglavnom do 2027. Dobro, znači I tu Friska. je planirano, da, da, tu je planirano da se ova područja stave pod posebnu zaštitu. Isto tako, um, strategijom razvoja zedo kantona je predviđeno da se ova područja stave pod posebnu zaštitu. Tako da, evo, Znači, oni sami to žele da yes, zaštite. oni sami su donijeli te propise i oni sami... I vi sad u stvari, yes. motivišete da oni yes, to yes. zato mi pozivamo i općinu i kanton da djeluju s nama. To je isti interes, jel' tako? Ja, isti, ist, ist, isti vam je cilj u principi. Isti cilj, isti cilj. Da zaštitimo vodu, da zaštitimo prirodu, da idemo u Europsku uniju. Da naplatite tu prirodu. Da. Jer će ljudi doći da vidu prašumu. Jeste. I šta kažu iz općine Rade na tome? Oni šute. Opet. <laughs> Oni šute. E, oglasi, e, oglasio se i izvođač radova. Dobro. U vezi ove betonare. I, I on je čak i izjavu dao za jedan lokalni medij. A izjavu načelnika čekamo. A reci mi ovo, znači, a, E, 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 e. mi sad imamo znači neku status quo situaciju to vi ste pobjedili, to je jedno... Ne, vici. ne, ne, ma kakvi, mi sad idemo gore ko mali leteći medvjedić. Šta to znači? To znači da im živa mira ne damo. Mi smo isto noć mora. Sad se takmičimo ko će imat više propuštenih poziva od ovog tajkuna. Da to završi? Ne. Nego? Čovjek nas zove na I šta, razgovor. šta hoće? Pa recimo da pije kafu s nama. A koji su uslovi da bi on popio kafu s vama? Pa onako, s nekim pije kafu, ne pije razloga. Njemu nešto treba. Odnosno, možda smatra da vama treba nešto. Aha, aha. I to ćemo podvesti pod dobronamjerne razgovore sa, da, da, sa svojim da. sugrađanima. On, on voli pomoć svojim sugrađanima, naročito onima koji mu malo stanu tako na putu. Da, koji mu smetaju. Yes, malo, ako, ako su, a, vjerovatno smo malo zasmetali, ali dobro, evo, on, on ima toliko mašina, toliko kamiona, on to sve lako preseli gore na Varaš. I mislim, bilo bi lijepo neki jedan tak, takav čovjek je sposoban, nek uzme lijepe novce i napravi put od Vreže Od Vreža. Do, Do tog lo lokaliteta, tog rudnika. Zašto ne? Aha. On pravi puteve. On super gradi puteve. Evo recimo ovaj što je put u Brnjicu. jes ga sad malo ova ervozija odnijela. Ne održava ni, se, ni, ali je bio Ne, doma. nije davno napravljen, nije korišten. Novije ne se nije griješ dušu. Stoji ovako, na sred brda taj put i ne možete ni, ni otkud prići. Ali imate put. Ali imate, imate. Ali ne možete doći od njega. Ali nema veze. E sad je puko ovaj, krivo je more. Ali nema veze. On pravi puteve. I super, nek uzme novce da napravi put od rudnika rupice za variš. Mislim da će se i Varešanima svidjeti. Da konačno šnjira i vozila, da je živ grad, da, da se nešto, da imate puno radnika koji će nešto kupit. Malo nek se i prašina divnije. Što pa eto. Jasno. jasno. E sad mi nije jasno ovaj, e, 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 Pored toga što im ne date živa mira, Šta očekujete u narodnom ajde da kažem, periodu da će biti njihovi koraci. Opština će i dalje čutati, e, ne ima, će i dalje vas zvati, pokušavajući da vam riješim A to ćemo e, se takmičiti, Tko vam... ima više propuštenih što ovaj... poziva. E, ali investitor će i dalje, znači, rudnik mora raditi. Ili treba o da, raditi. rudnik radi. E, ono što nas zanima je zaštita područja. Mi kad stavimo to područje pod zaštitu. Dobro. Rudnik nama ne smije mutiti potok. Jer se on uliva u zaštićenu rijeku. Da, ali i, i, da li ste pričali sa njima o nekoj alternativi gdje to mogu okrenuti drugo tu jalovinu? Po jalovinu će oni okrenuti, sad mi ne znamo gdje. Neko okrenu, neki voze kući, ne znam. Pa teško da će voz kući, znači moraju... što negdje... mogli bi, ako imaju kuću u ravnici, fino sebi ovako sve naslažu i onda imaju onu kuću na nebu. <laughs> ne znam, evo otprilike, tako mogu spiralno, to sebi napravi, to je fazon bio, znam ono da naprave sebi ovako na parceli, pa kao košnica, pa onda se spiralno gore voze, imaju kompletan nadzor koji im dolazi, mogu upustiti cuke i tako. Sa tri glave. A mogu ne znam, dvoglave ove što piše na njima security. Navodno su a, a neki dan pretukli i, nekog čovjeka gore. Pa jel dolaze ti security? Oni čuvaju rudnik. Dobro. E sad, sad... Sad smo ovu bajku ili basnu ništa mm -hmm. već toliko zakokuljili, zaumuljili da ljudi ovaj, ne znam, dal kontaju osim ovi iz i Vareša, je li tako? Oni, vjerojatno je <laughs> njima sve je jasno. Ali ovaj... Da li odnosno šta šta, dalje, šta Ma vidite, dalje? Um, um, ovaj predstavnik uh, te, tog investitora rudnika. kojeg ja rudnika, je nama objasnio kako, kako će to sve izgledati, mislim koga I to briga, je super. Koga briga kako izgleda rudnik? Ali evo, izgleda onako lijepo. Mislim, kad imate upala brda, jedan tunel betoniran, znate koja je to fantazija vidjeti. Ali to je problem reša. Da. Ja to uvijek kažem. Rudnik apsolutno nije naša briga. Ako si dao koncesiju... Vaša je briga jalovina u stvari. Pa nije Na ni to. Nije ni to naša briga. Šta nas briga za varešku jalovinu? Jel' tako? Da, ali Dao si koncesiju, daj put daj odlagalište odlagalište jelovine. Šta? Nećemo da to ovamo i čao. Nas to ne zanima. Imate li političku podršku, aj tako da kažem, neke stranke? Ne, apsolutno. Svi su... Apsolutno. E, znate kakvu podršku imamo? Imamo e, podršku kakanjaca. A znate ko su kakanjac? Ko? To su vam sad Hrvati, Srbi, Bošnjaci, Mješanci, Ostalim. Dijasporci, Dobro. Šveđani, Englezi, Amerikanci, Nijemci. Ja ne znam gdje to se svakle. sve nismo raskošili. Evo od njih imamo podučku. Imamo od rudara, imamo od, od šofera, od vozača, džipova od motorista oni su ljudi, obični A obični, um, kako obični čovjek vozi auto veće od kamiona kako je običan i on običan znate šta vi sve možete blokirati toliki e, zna, auto dole, do toga, ovaj, znači imate podršku koliko ste spremni da tu podršku iskoristite odnosno koliko ste spremni da idete daleko mno u, u odbrani. mnogo Psi, ovo, daleko ovo, ovo pazite u, u uh, uh, jako prosto, daleko da znaju. samo što uh, ja ne volim da se radi na živac uh -huh. znate ako radite na živac onda dobijete specijalce pendreke krivične prijave i tako dalje ne da se mi toga bojimo svim čemu ali nešto radikalno, nekakvo razbijanje, razvaljivanje, u stvari smo onda isti i oni. Nećemo ništa napraviti. Dobro. E, za jedan civiliziran protest i jednu civiliziranu blokadu mi jesmo. Nećemo i napraviti. Ako bude trebalo? Potrebe sigurno. Uh -huh. I ali ćemo i najaviti propisno. Zakonito. Uh -huh. I s tim da jedna takva blokada ne bi uopšte ugrožavala saobraćaj. Svakodnevni saobraćaj kakani ne bi trpio. Ne, jer je ovo lokacija 30 km od Kaknja. Uh -huh. Dakle, nijedna trudnica ne bi se porađala na cesti ako blokirate saobraćaju, ne bi da. Trpio Ne toga. bi građani koji tu ostanu trpjeli jasno, jasno, nego samo onaj na koga su usmjereni što je jako dobra stvar dakle, blokirate lokalitet ne želim da, da prolaze ovuda kamioni i sad ja da znači ne znam, svoj ta, taj vlasnik rudnika će trpiti ta, u, u suštini, da tako je dobro to je to to je to a neće trpjeti, u stvari ne moraju, oni to trpjeti, neka probiju put varešu. I nek tamo... I ja neće trpjeti. Nek tamo... Oni imaju i tako moćne mašine, vi to niste vidjeli, možete vidjeti na našoj Facebook stranci zaštitimo štitimo kakanje. To su tako moćne mašine, to niste nikad u životu vidjeli. To ja, su veliki damperi. Na kakvi damperi, pa to su čuda, to je novo. To su neki utovarivači, neki kamiončići, nešto čudo jedan, jedan onaj točak je visočiji od mene, dakle on ima taj promjer koji je možda, ne znam, metar osamdeset okay. to. To, to su tako moćne mašine s tim takvim mašinama i s onim bagerima koje ima izvođač radova i s onim kamionima vi možete probiti put gdje, gdje god hoćete samo treba dobra volja da Imali mali pritisak građana? Malo. <laughs> ja i, I bit ćem drago da izvođač Radova uzme novac za taj put. Za tu, novi put? Da, to će biti najdrži. Jer kad ta sredstva legnu, on plati porez. On inače plaća porez. I svi onda budemo dobri. I, i, svima I opština, dobra. i on, Još. i barem šanci. Koji će dobiti put. On ima tone i tone betona prodaje. Gore na tom lokalitetu. I to je super. Svi sretni zadovoljni. razumijete što koliko mi tom vlasniku rudnika prodamo cementa, frakcije, betona. To su ogromne količine. To je ogromni novac. Pa dobro, svi zarađuju. Tu Samo vjerojatno da, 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 da sredimo to oko, yes. oko prašume i da. svi sretni i zadovoljni. A to je to. Dobro. To je super. Meni je to prelijep. E ne znam, samo ako bude išlo na Vareš šta će Breza reći o tome? Ali evo, nek se dogovori. Ali raz, razgovarate li sa, imaju li ljudi u Varešu i u Brezi koji razmišljaju o životnoj sredini ili sad samo vi se time bavite? Pa vidite, sad naši izvori kažu da je tamo javnost podijeljena, konkretno u Varešu. Jedni jesu za, drugi nisu za. O čemu se radi? To su radna mjesta iako tu radi više turaka i mađara jedan od izvođača radova su turci I, i ove divne nove crvene mašine su od tog izvođača koji je iz turske i mnogo radi stranaca čak mnogo više nego domaćih ljudi ali svejedno ovaj treba da se ljudi zaposli ali ne trebamo mi, svi stanovnici kaknja, da budemo kolateralna šteta što će deset porodica imati zaposlenje. Tu treba naći neki kompromis. Da i oni rade, a da i mi nismo kolateralna šteta. Samo to mi. ste u svakom slučaju spremni za dogovor, pregovor da, i da, da. Konstruktivno. Da bude po našim. Dobro, klasično. Pa ne, evo... Sredniju, ma, je tako da kare. Pa evo, mi, mi ako, ako ugodimo sebi, stvar smo ugodili i njima. Zar nije bliže Vareš? Ako je to na Vareškoj opštini, na Vareškoj teritoriji, zar onda nije bliže Vareš? Trebalo bi da je tako. Pa, da. Manje će goriva trošiti. <laughs> o svemu mislite. Pa, Recimo, vam, taj put možda ne, ova možda je... Rešajen... Možda vam ne probao ovaj ponudi e... i poslove, pošto vodite računa vidite, i uštedama njegovim i sve. E, mi u Kaknju imamo izuzetno dobro, dobre biznismene i sad recimo e, jedan e, lokalni vlasnik benzinski isporučuje gorivo za taj rudnik. To super. Pa jasno, jasno. Mi ima, prodajemo beton, prodajemo gorivo, prodajemo sve. Pa bilo bi super da taj put Reša malo ima neke možda krivine da bude duži, pa onda više naplatite probijanje puta, pa onda naplatite I više. I jest, eto. Dobro. E, ovo je bila, ajde da kažem, priča za ljude iz Kaknja. Ko je skontuo, skontuo, a mislim da će svi skontati. Ova, ja više nemam pitanja, ne znam šta da te pitam, imaš li šta još da dodaš? A, mi smo tek počeli, u suštini, ovo je tek na početku. Evo, mi, smo, mi smo od negdje, juna počeli sarađivati sa CCI organizaciju. ali ta saradnja u stvari zavisi od, od, tu, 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 tu. od rudnika, od tih ljudi da, koji da. sarađuju sa rudnikom, to zarađuju od rudnika i oni yes. će prestati kad oni dođu tobe. A i tako da kažem, kad se dozovu pameti i da batale, da pa se dobro, ne konfrontiraju s yes. vama. Mislim, mislim, to su koji su investitori, oni su biznesmeni, Mislim da su jako pametni jel tako uh -huh. a mi smo na ovome radili tokom juna da napravimo projekat zaštite pa nam je onda nekad početkom jula taj projekat je odobren i financiranje projekta i evo do kraja jula smo tjerali betonaru a sad idemo na sanaciju terina i insistiranje. I prevenciju, Jeste, prevenciju zaštitu područja i tako Ništa nego Uglavnom da se jako puno informacija. da dođem, dobijamo. kako se zove, da vidim to. Uvijek ovaj, dobrodošli. Svi, svi posjetili se, ja, ja uvijek pozovem sve, kogod želi da se nama pridruži. Evo prije neki dan sam pozvala i Čarobnjake i vilenjake kad smo radili ovo snimanje, pa se naveče desio zemljotriz. Upravo epicentar u, u Mehoriću. <laughs> pa evo sad ne znam šta vam rekla, da li da ih opet prizivam ili, Nemoj, postav... ili da ipak zovem gorske vile. Ne možda, pusti pa možda <laughs> i ostali, ovaj, kako se zove, neka žive svoje živote. Ništa, Hajrija, hvala ti puno. Hvala se. Ovo je bilo jedno vrlo, jedna vrlo zanimljiva bajka, basna ili šta reći. <laughs> ovaj, nadam se da se vidimo i čujemo na nekom roštilju ili nekom Nekom, onaj, mi jedva čekamo jajnči, da, se područje, prirodi, yes, ovaj. da se to naše područje da se to naše područje očisti fino od sve oni prašini i onoga svega što je tu natovoreno i pa, da budete svi pobjednici yes, i, rudnik, yes, i, domači, i rudnik i izvođači slijenik, radova da nam i, puno i, para i, zarade i, radi, yes, i mi građani ovaj, da budemo kak, zadovoljni ja. da imamo svoju prirodu ništa hvala ti puno hvala vama što ste me pozvali